Želim sa kraj njega, jer on zna što čeka me. Mnogih stvari mojeg sutra danas još ne poznajem, ali znam ko vidi sutra, to je Krist što vodi me. Ne znam što me čeka sutra, možda patnjena i strah, ali Bog koji me ljubi stoji uvijek kraj mene. Putem kojim moram poći, bilo kroz teškoće sve, Krist je uvijek pored mene, ljubavlju on hrabri me. Mnoge stvari